koliko je atentat na Zorana Đinđića bio hronika najavljene smrti? I on je rekao, osjećam se kao čovjek koji je na smrt bolestan, koji je osuđen na smrt. Oni su se zbog toga što nas nisu pobili 5. oktobra osjetili kao neka vrsta poverilaca nove vlasti. Đinđić ko danas pamtim kako je rekao, kaže, oni ako noćas dođu, ne dolaze da nas hapse. Nešto je kao lupilo. Ne samo što. Šta će se događati sa Srbijom? Kao da su neke dve cigle pale. Bile su mu blago otvorene oči. Šta će se događati sa svima nama? To nije bio trenutak života, to je bio kraj. Đinđić, priča o Srbiji. Srijeda od 20 sati na televiziji Vijesti.